Građani Sarajeva obilježili su 72. godišnicu kada je u noći sa 27. na 28. ožujka 1945. godine u nekadašnjoj aleji Kestena odlukom Ustaškog suda obješeno 55 antifašista. Cilj je bio uništiti otpor partizana koji su se borili za grad, državu i antifašističke vrijednosti. Antifašisti su obješeni po naredbi Ustaškog komandanta Maksa Luburića radi likvidacije pokreta kako bi se omogućilo povlačenje njemačkih jedinica prema Hrvatskoj i Sloveniji. Dešavalo se, evo što danas vidite, da je prilikom povlačenja njemačkih jedinica komandant svih logora Jasenovačkog došao da očisti Sarajevo od pokreta otpora, jer njemačke jedinice je povlačile prema Hrvatskoj i Sloveniji i trebalo je očistiti Sarajevo za njihov prolaz. Eto, tako neki dva dana radio na ovome da bi to prikazao kako izgleda jedna lutka, kako visi, a ne 55 ljudi koji su povješani u noći 27.28.3.1945. godine. Nažalost, od tih 55 gotovo je pola bilo pretučeno u policijskoj stanici i mrtvi su vješani normalno sve po nalogu Luburića. S aspekta vrijednosti očekujemo da cijela Bosna i Hercegovina, svi oni koji su u politici, nedvosmisleno osude fašističke zločine i pogotovo očekujemo od ljudi iz Republike Hrvatske, u kojoj vidimo da je neustaštvo sada sasvim legitimno i dozvoljeno, pogotovo imajući u vidu da je djed ministra vanjskih poslova Stiera bio jedan od pobočnika Maksa Luburića koji je direktno odgovoran za ovaj zločin.